U Jasenovcu položeni vijenci u spomen na pobjedu u Domovinskom ratu i Oluji. Daruvarčanima uskoro vrata otvara potpuno obnovljeni Dom zdravlja. Novi projekti u Zlatar Bistrici za unapređenje standarda građana. Zagrebačka županija bilježi turističke rekorde. Općina Jasenovac zajedno s tamošnjom udrugom branitelja i ove godine prigodnim programom obilježila 23. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Oluja, te Dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Položeni su vijenci i zapaljene svijeće ispred spomen obilježja u parku u centru Jasenovca, u sjećanje na sve poginule hrvatske branitelje s jasenovačkog područja, ali u spomen na sve koji su položili život za slobodu Hrvatske. 4. kolovoza 1995. godine naši većinom domaći ljudi, pripadnici domobrana, hrvatske policije, znani i neznani junaci prešli su rijeku Savu i oslobodili na prva naselja u vojno-redarstvene operacije Oluja, to je Uštica, Višnjica i Tanac. Dakle, nakon oslobađanja tih područja oslobođena je cijela općina Jasenovac. Hrvatska vojska i specijalne policijske jedinice krenule su 4. kolovoza 1995. u 5 sati u napad duž crte od Bosanskog Grahova na jugu do Jasenovca na istoku. Na bojišnici dugo je više od 630 km. Najveći uspjeh u operaciji postignut je u prijepodnevnim satima 5. kolovoza, kada su pripadnici 4. i 7. gardijske brigade Hrvatske vojske oslobodili Knin, dotadašnje središte i simbol srpske pobune, a točno u podne na kninskoj se tvrđavi zavijorila 20-metarska hrvatska zastava. Od cijela općina Jasenovac 2/3 su bile okupirane, 1/3 nije bila okupirana. Znači, svi smo se nakon gotovo 5 godina vratili na svoja ognjišta, mi u Bljesku, a ova prekosavska naselja u Oluji. Dakle, dočekali smo da dođemo svojim kućama, da nađemo zgarišta, da nakon toga krene obnova od kuća pa infrastrukture. I 10 godina su ovi ljudi iz prekosavskih naselja prelazili Savu preko skelom jer je bio srušen cestovni most preko Save i Une. Načelnica općine zahvalila se prisutnima koji su došli odati počast svim poginulim hrvatskim braniteljima koji su položili svoj život upravo na ovim prostorima, te je ovom prilikom poručila. Zajedno sa svojim općinskim vijećnicima, općinskom upravom, svim suradnicima, svojim znanjem, radom i zalaganjem trudimo se osigurati napredak i boljitak ovog područja jer samo na taj način daćemo dužno štovanje poginulim hrvatskim braniteljima. Među stanovnicima sisačkog naselja Caprag posebno je omiljeno jezerce. Ta mirna oaza u srcu tog dijela grada pod budnim je okom ne samo stanovnika tog dijela Siska, već i gradskih vijećnika, koje zanima plan njegova uređenja. Kao poznatog i vrijednog krajobraznog objekta, uz koji su vezane lijepe uspomene mnogih generacija Siščana. Vi se sjećate, ja kad sam došao u komunalac, mi smo odmah te prve godine 2014. jezerce vratili u njegovu funkciju. Znači, ono je bilo potpuno ruinirano, zapušteno i odbojno, ajmo reći, većem broju ljudi. Vi ste stariji, vi ste iz tog područja, pa znate kako je to nekad izgledalo. Mi smo napravili tu prvu sanaciju jezerca. Jezerce je vraćeno u funkciju, ali smo evo sada smo zaključili, s obzirom da se radi o jezeru takve veličine, okruženo vegetacijom i tako dalje, sada znamo da svake 3 ili 4 godine jezerce treba malo detaljnije sanirati i obnoviti. Tako je sanacija jezerca krenula ovoga tjedna prema planu, prvo njegovim isušivanjem. Zatim slijede i drugi radovi koji će prema planu sanacije biti potrebni. Odmuljiti ga, učiniti sve što je potrebno, sačuvati koliko je to moguće živi svijet u njemu, potpuno novu batudu staviti, sve ponovo urediti, jer jednostavno jezerce to zahtijeva. I na taj način ponovo vratiti sjaj onom dijelu. Naravno, kad ide takav veći zahtjev, onda ide i sve okolo. Jeli? Onda će se malo jače ponovo urediti i okoliš, urbana oprema. Ponovnim puštanjem u rad, odnosno nakon punjenja vodom, u jezerce će nakon sanacije sav životinski svijet ponovno biti pušten u čisto jezerce. Rekonstrukcija dijela županijske ceste u vrijednosti od oko 8 milijuna kuna investicija je od velikog značaja za jedno od najvećih naselja na području Novske.
Dovršetak obnove 3 km ceste očekuje se i prije predviđenog roka u listopadu. Radovi koji su predviđeni ovdje su znači obnova kolničkog zastora u dva sloja, asfalta 4+6 cm, izgradnja na cesti biciklistička staza sa obje strane, širina ceste je 8,1 metar, dužina ceste koja se obnavlja 2,8 km, rekao sam biciklističke staze sa obje strane, znači kolnik se sa obje strane obrubljuje rubnjacima 24 cm, zatim ugrađuju se slivnici i nakon toga se radi o signalizaciji. Radove na rekonstrukciji ceste u Bročicama u jednakom iznosu od 50% sufinanciraju grad Novska i Županijska uprava za ceste Sisačko-moslavačke županije. Nastavak je to suradnje koja traje već nekoliko godina, a ovi su radovi trenutno jedna od najvećih investicija na području Novske. Ovo je jedna od najprometnijih cesta na području grada Novske koja spaja Novsku sa Jasenovcem. Rekao sam dakle da je naselje gotovo 1000 stanovnika i zaista bilo je nužno da se ova loša županijska cesta obnovi. Jednako kao što je standard u županijskoj cesti u Novsku, ulici Kralja Tomislava, takav isti standard dovodimo i ovdje u naselje Bročice, dakle kolnički trak proširujemo s obje strane biciklističkim stazama i od dosadašnje širine, dakle ova cesta bit će široka 8 metara, omeđena ivičnjacima i uređena po svim mogućim najmodernijim, najsuvremenijim standardima koje prepisuje Ministarstvo prometa. Županija čini sve što može kako bi sigurnost prometnica na svom području održavala na visokoj razini. Poručuje čelni čovjek županije koji u prilog tome iznosi podatke o 30 km županijskih cesta obnovljenih u prošloj godini, dok će u ovoj godini biti obnovljeno više od 60 km. Vrlo značajna ne samo za kvalitetu prometovanja, nego i za sigurnost na ovoj prometnici koja je doista prije predstavljala i opasnost, pogotovo u kišnim danima kada je voda ležala na kolniku bez kvalitetnih pješačkih staza, bez biciklističkih staza, a ovdje dosta ljudi prometuje upravo biciklima i na posao i za svoje svakodnevne potrebe. Evo, vjerujem da će Bročićani, a i svi oni koji budu prometovali, itekako biti zadovoljni s ovom prometnicom. Na obnovu ceste mještani su čekali nekoliko godina. Za mještane Bročica znači puno. Dugo smo to čekali. Evo, nažalost, bivše vlasti nisu imali baš ovoga sluha za naše želje. Pa evo, napokon se promijenilo sve i evo, nema se šta reći. Posao ide, radi se. Nadam se da su Bročićani zadovoljni. Uvijek će biti nekakvih poteškoća, vjerovatno, ali to će se sve rješavati u hodu i nadam se sve da će kad završi biti onako kako treba biti. Nakon završetka ovih radova, Bročićane očekuje još jedna vrijedna investicija. Kreće natječaj za izvođenje radova na aglomeraciji Novske, čime će svi stanovnici naselja Bročice dobiti mogućnost priključka na kanalizaciju, a nakon toga ovih dana tvrtka Renkon projektira nogostup, tako da kad se izvedu radovi na aglomeraciji, odnosno na izgradnji kanalizacije, možemo očekivati da će u narednim godinama biti i rekonstruiran, odnosno napravljen novi nogostup od početka do kraja Bročica. Bročićani mogu biti zadovoljni. Nakon ulaganja u prometnu infrastrukturu, slijedit će i ona u vodno-komunalnu. Time će njihov životni standard, barem u jednoj mjeri, biti podignut na razinu primjerenu 21. stoljeću. Svečana sjednica Petrinjskog gradskog vijeća, koju su svojom nazočnošću uveličali mnogi, bila je prigoda za istaknuti brojne petrinjske projekte. Neki su završeni, neki u tijeku, a dio ih je tek idejno začet. Jedan od glavnih projekata je započet prije 10 godina u svom je punom jeku, a i Vlada Republike Hrvatske proglasila je projekt Sustav vodoopskrbe i odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda aglomeracija Petrinja strateškim investicijskim projektom, istakla je predsjednica Petrinjskog gradskog vijeća. No kao najdraži izdvojila je projekt Grad na Kupi. Tu je dakle prekrasno gradsko kupalište. Tu su zeleni brežuljci i nedirnuta priroda za bicikliranje. Ali tu je skrivena i bogata povijesna baština od prvih spomena grada Petrinje preko borbe i obrane Europe od Osmanlija
Ilirskih pokrajina, Austro-Ugarske do Domovinskog rata. Komisija je podsjetila i kako će svi petrinjski osnovnoškolci ove godine na svojim klupama dobiti besplatne školske udžbenike i radne bilježnice. Petrinjski gradonačelnik Darinko Dumbović osvrnuo se na učinjeno od zadnjih godina. Naslijedio sam grad sa 70 miliona kuna proračun. Zadnji proračun je 350 miliona kuna. Niko nije vjerovao kada sam rekao da ćemo imati za 500 miliona kuna projekata. I imamo ih. Imamo ih ne za 500 miliona kuna, imamo za 100 miliona eura u realizaciji projekata aplicirani i oni koji se rade. Tumbović je podsjetio i kako je Petrinja u Domovinskom ratu platila ogromnu cijenu. A mi smo došli u razrušen grad. Bio je devastiran, bio je uništen i krenuli smo od nule. Taj entuzijazam, ta ljubav i to što je Petrinjac imao u sebi, to se malo kad može više ponoviti. Zato sam ponosan na obitelji poginulih hrvatskih branitelja, civilnih žrtava, nestali i svi oni koji su ovdje i znadu što znači legnuti u krevet i biti bez svojih najbližih. I normalno, možemo biti zadovoljni. Kad nas gledaju, da možemo reći napravili smo nešto, započeli smo nešto. Ono što očekujem od različitih politika, bez razlike na bilo koje opredjeljenje, da radimo u interesu grada Petrinje. To su zaslužili i poginuli hrvatski branitelji i sve generacije koje dolaze. Dumbović je istakao i kako je Petrinja s gradom Zagrebom prije nekoliko godina potpisala povelju prijateljstva, te danas u Zagrebu i gradonačelniku Milanu Bandiću, koji je također nazočio svečanoj sjednici, imaju dobrog prijatelja. Grad Zagreb kao glavni grad Republike Hrvatske, koji je štovani voditelj sa epitetima, nizajući epitete, govori o superlativima, ima obavezu da pomaže ostalom dijelu Hrvatske i da se bori za ravnomjerni razvoj Hrvatske. Ali ne samo retorički, nego i na dijelu. Ponosan i sretan da možemo na mali način, simboličnom gestom pomoći Petrinji, Vukovaru, Kninu, Gospiću i svim krajevima i gradovima koji su pretrpili najviše u Domovinskom ratu. Sisačko-moslavački župan kao izaslanik hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i izaslanik hrvatskog premijera Andreja Plenkovića je istaknuo kako sve ono što je napravljeno u Petrinji ili će biti napravljeno izaziva veliko zadovoljstvo. Ovim putem želim pohvaliti sve one koji su doprinijeli da Petrinja je danas najveće gradilište u Sisačko-moslavačkoj županiji, pa evo ja bih se usudio reći i u Hrvatskoj. Nisu ovo najveći projekti, ali svakako u našoj županiji jesu. Zahvaljujući vama, ali ja ću reći još rečenicu, zahvaljujući i Bogu i vremenu, danas je Petrinja najveće gradilište u našoj županiji. Veliki su to iznosi, veliki su to infrastrukturni projekti, veliki su to društveni projekti, socijalna infrastruktura, sve ono što je nužno za kvalitetan život naših Petrinjaca. Svečana sjednica bila je i prigoda za dodjelu ovogodišnje nagrade grada Petrinje za postignuća u protekloj godini, a koju je dobila Petrinjska gradska limena glazba, društvo staro 210 godina. Otvorenju modernizirane dionice prisustovali su župan Bjelovarsko-bilogorske županije i načelnik općine Nova Rača. Župan se prisjetio i starih dana dok cesta nije bila asfaltirana. Kada smo išli u osnovnu školu, često smo pričali o tome da bi baš ovaj dio ceste trebao biti asfaltiran. Ima dosta prometa i onda, a moram reći evo i sada, prošlo je dosta vremena od moje osnovne škole, ali od danas svjedočimo po otvorenju ceste koja je, moram reći kad govorimo o asfaltiranju, najduža cesta u zadnjih 10 godina, gotovo 4,6 km, vrijedi oko 3 milijuna kuna i ja se moram zahvaliti i općini. Ovo je velika stvar za općinu Nova Rača i stanovnike, a s tim se složio i načelnik. Ova cesta dož znači za naš i sam razvoj općine i za razvoj gospodarstva, jer imamo poduzetnika dosta, evo, pogotovo imamo i tu u Slovenskoj Kovačici, gdje je zbilja dosta veliki promet, puti se tu, tako da je ta cesta znači dosta prometna, dolazi čak iz područja grada Bjelovara gdje dovoze žito, znači naš poduzetnik taj se bude mogao dalje razvijati. Ova investicija koja je uložena u obnavljene ceste Nova Rača – Slovenska Kovačica je od velikog značaja, ne samo za stanovnike tog područja,
već i za ostale vozače koji će tu prometnicu koristiti u svrhe svog putovanja. Grad Grubišno Polje uskoro će krenuti u nove građevinske projekte. Obnovit će se tako ulica Hrvatskih branitelja u Grubišnom Polju i ulica 30. svibnja u Malim Zdencima. Projekti su to vrijedni gotovo 1 milijun kuna, a financirat će se sredstvima grada Grubišnog Polja, Središnjeg ureda za stambeno zbrinjavanje i Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja. Uređenje Grubišnog Polja nastavit će se 612 tisuća kuna vrijednom izgradnjom pješačko-biciklističke staze između ulica Josipa Kozarca i Terezije Bernardete Banje. Energetski će se obnoviti područni objekt dječjeg vrtića Tratinčica u Velikim Zdencima, te urediti dječje igralište. Ovi će se dana krenuti i u rekonstrukciju LED rasvjete na području Grubišnog Polja. Projekt je to vrijedan 623 tisuće kuna. Do 10. kolovoza svi zainteresirani mogu općini Berek podnijeti prijedloge za dodjelu javnih priznanja, koje će se zaslužnim fizičkim i pravnim osobama uručiti 29. rujna, odnosno na proslavi Dana općine Berek. Dodijelit će se tako među ostalim povelja počasnog građanina, koju može dobiti ugledni građanin Republike Hrvatske i druge države, koji je svojim djelovanjem, zaslugama, postupcima te ugledom znatno pridonio promicanju, značaju ili ugledu općine Berek. Prijedlozi za javna priznanja mogu se podnijeti isključivo odboru za dodjelu javnih priznanja općine Berek u pisanom obliku, a u sam prijedlog potrebno je priložiti i odgovarajuću dokumentaciju, odnosno objavljeni rad, analize ili natjecateljski rezultat. U sklopu europskog projekta za zdravlje Bjelovarsko-Bilogorske županije vrijednog 11,6 milijuna kuna obnavlja se i Daruvarski dom zdravlja. Sami građevinski radovi stajat će 1,6 milijuna kuna, rečeno je prilikom posjeta čelnika Bjelovarsko-Bilogorske županije toj zdravstvenoj ustanovi. Radi se znači na unutarnjem uređenju i sanitarnih čvorova i pristupnih rampi. U svakom slučaju za jedan ugodnije kretanje invalida i da same ordinacije budu obnovljene. Mijenjamo stolariju unutrašnju, vidjet ćete sami prije svega i te pristupne rampe. Radi se LED rasvjeta. Ide kompletno uređenje zidova, podova, promijenjena su vrata, instalacije svjetla, bojanje, tako da će dakle, i liječnici u svojim ordinacijama imati bolje uvjete rada, a pacijentima će biti puno ugodnije, imat će čekaonice po nekakvom novom standardu, sanitarne čvorove, imat ćemo pristupne rampe za osobe sa posebnim potrebama kako bi mogli pristupiti i u ordinacije i u sanitarne čvorove. Bit će taktilne ploče, bit će info u predvorju, tu će si moći oni također vidjeti radno vrijeme svoga liječnika, eventualno zamjena ako je on na godišnjem odmoru. Dakle, sve važne informacije bit će dostupnije i pacijentima će to biti zapravo najviše pogodovati njima. Osim ulaganja u građevinske radove, obnova Daruvarskog doma zdravlja podrazumijeva i nabavku nove medicinske opreme vrijedne 1,9 milijuna kuna. Među ostalim, nabavit će se i novi RTG uređaj. I sva oprema koju mi nabavljamo u stvari ide u cilju toga da rasteretimo bolnicu Bjelovarsku, da se u domovima zdravlja daje što bolje dijagnostike i što bolja usluga pacijentima, znači da liječnici mogu u svojim ordinacijama primarne zdravstvene zaštite davati što bolju uslugu pacijentima. Pomoći će ova ulaganja i smanjenju liste čekanja za pojedine preglede. Mi imamo liječnike ugovorene koji znači dolaze tjedno, na bazi tjedna nekoliko puta, imamo nekoliko liječnika. Snimke se rade isti dan, što tehničar odradi, pripremi doktoru za očitanje koje dolazi sljedeći dan ili poslijepodne, tako da se 2-3 dana je maksimum očitanje rengenskih snimki sa kompletnim nalazom završenim, a što se tiče ultrazvuka, tu nisu dugi rokovi, tu se recimo maksimalno 4 tjedna dolazi se na listu i pacijent može obaviti što je prihvatljivo. Jel, ako nije nekakvo urgentno stanje, u roku 4 tjedna mislim da je to prihvatljivo za pacijente. Prema riječima zamjenice župana Bjelovarsko-Bilogorske županije Bojane Hribljan, u konačnici bi projekt obnove Daruvarskog doma zdravlja trebao stajati oko 3,5 milijuna kuna, a radovi bi trebali biti završeni do kraja rujna. Općina Veliki Grđevac jedna je od najuspješnijih turističkih priča na prostoru Bjelovarsko-Bilogorske županije.
Isprava poljoprivredna, ta je općina doslovno preko noći, a sve zahvaljujući projektu Vlakom kreacije do bazena imaginacije, postala prepoznatljivo turističko odredište. Riječ je o projektu kojim se u gotovo strogom centru Velikog Grđevca sagradio sportsko-rekreacijski centar s bazenima. Ono možda što se najmanje vidi kroz ove tri godine, a to je održavanje jedne razine kvalitete usluge, gdje spada čistoća, urednost, znači prostora, vode, kvalitete vode koja se redovito mijenja, znači svakodnevno, o kojem se znači vodi posebna briga, tako da i roditelji koji dolaze s malom djecom kad vide o kakvoj se kvaliteti i čistoći radi, znači nemaju brige ili nekog straha da se tu njihovi unuci ili djeca ne mogu zabaviti. Imamo od terena, od raznih igara, od turnira što organiziramo, škole plivanja, prvenstveno čistoća naše ljubaznosti i usluga koju nudimo, te temperatura vode koja je konstantna i koju držimo, znači plivački na 25, dječji bazen je na 27-28, te hidromasažni na 30 stupnjeva. Znači nemamo problema sa grijanom vodom, hladnom vodom, jer preko solara konstantno držimo i kad je vrijeme loše i kada je ovako sunčano i lijepo. Iako je sezona u punom jeku, već sada se razmišlja o budućnosti i razvoju sportsko-rekreacijskog centra, dodao je načelnik Dautanac. Mi imamo ovdje jedan ugovor koji smo potpisali kod same projekcije, znači financiranja ovog kompleksa, da ćemo određeni broj godina, znači tri najmanje, održati određenu broj gostiju i tu kvalitetu, ali evo razmišljamo o nekim poboljšanjima jer smo vidjeli da neke stvari nam ovdje bi se mogle nadograditi. Znači ovo je treća godina, planiramo jedno lagano unapređenje sa nekim dodatnim sadržajima, ali to počinje opet od projektiranja pa onda kandidiranja u određene fondove. Veliku ulogu u razvoju velikogrđevačkog turizma imaju i Kukavica te Lovrakov centar, gdje je u spomen na jedan od najpoznatijih romana Mate Lovraka, Vlak u snijegu, postavljen kompozicijski muzejski vlak koji je ovih dana proslavio 100. rođendan. Nizu obnovljenih i moderniziranih škola na području Bjelovarsko-bilogorske županije uskoro će se pridružiti i područna škola Mate Lovraka u Pavlovcu. Riječ je o projektu vrijednom nešto više od 1 000 000 kuna. Rečeno je prilikom potpisivanja ugovora o početku radova na energetskoj obnovi te škole koju pohađa 15 učenika. Radovi obuhvaćaju građevinsko-obrtničke radove, ali isto tako i strojarske radove. Od mjera to su izolacija podova, izolacija stropova, zatim ugradnja sustava grijanja, izmjena dijela vanjske stolarije, isto tako izolacija vanjske ovojnice, odnosno fasade. Ta bi škola trebala zasjeti novim sjajem. Znači, jedan obuhvatan, pa jedan obuhvatan uopće obnova od samih znači zidova, grijanja, da bi se moglo tamo u stvari dobro i kvalitetno izvoditi nastava. Mi ćemo učiniti sve, kao što je ravnateljica rekla, da uvjete koji bi trebali danas sva djeca imati, imaju djeca i nastavnici i roditelji na području naše općine. Ja se isto moram zahvaliti ravnateljici što i preko naše razvojne agencije, tako nazovem, i preko naše županije koji je osnivač i vlasnik, uspije toliko projekata kandidirati, odnosno što nam još najvažnije da ti projekti koji su i kandidirani zapravo dobiju zeleno svjetlo. Općina je tu partner bila do sada i u inicijativi i u sufinanciranju, a bit će i u buduće. Osim same obnove, područna škola u Pavlovcu dobit će i novu opremu. Naša škola će zasigurno u idućoj godini biti ljepša, obnovljena, energetski obnovljena, a učenici će imati kvalitetnije uvjete za rad. Ono što je nama posebno drago,
Kad se odradi obnova, mi ćemo imati znatna financijska sredstva na uštedi energenata, te ćemo onda ta financijska sredstva moći uložiti i u opremanje škole. Inače, obnova škole u Pavlovcu dio je europskog projekta energetske obnove 11 škola na području Bjelovarsko-bilogorske županije vrijednog 27 milijuna kuna. Dvor Veliki Tabor radi na popularizaciji povijesnih događanja, ali i povijesnih ličnosti koje su vezane za taj dvorac. Ovog ljeta su organizirali radionice o Ivanu Ratkaju. Ivan Ratkaj dakle, je jedan od pripadnika obitelji Ratkaj koja je u dvoru Veliki Tabor živjela, naravno u nizu generacija, oko 300 godina. Ivan Ratkaj je nama važan po tome što je bio jedan od misionara. On je konkretno išao u Meksiko, u pokrajinu Tarahumara, riječ je o 17. stoljeću i tamo je zapravo i završio svoj život. Međutim, vrijednost Ivana Ratka je između ostalog u tome što je iz Tarahumara, iz Meksika, pisao pisma u Hrvatsku. Iz tih pisama je razvidan život tih Indijanaca kod kojih je Ivan Ratka boravio, što je pomoglo da se rasvijetli i sačuvaju njihovi običaje. Pa imamo zapise, dakle, i znamo kako su oni, kakve su prakse u životu imali u 17. stoljeću. Osim toga, Ivan Adam III. Ratkaj, tako mu je zapravo puno ime i prezime, je u pokrajini Tarahumara i crtao područje na kojem su živjeli Indijanci, pa ga se bilježi kao prvog hrvatskog kartografa. Mi smo na temelju njegovog zanimljivog života napravili jednu interesantnu radionicu koja se sastoji od 10 panoa na kojima djeca koja dođe na radionicu, uglavnom je to radionica za školsku djecu, trebaju rješavati neke zadatke. Ti zadaci su povezani sa životnim događanjima u kojima je sudjelovao Ivan Ratkaj. Pratimo ga od njegovog rođenja, od njegovih roditelja koji su inače živjeli ovdje, do smrti u Meksiku, odnosno u pokrajini Tarahumara 1683. godine. Mi smo radionicu zamislili između ostalog i tako da djeci u svim tim zadacima pomaže jedan letak koji na sebi ima nacrtanu lađu uz pomoć koje je vrlo vjerojatno sličnom lađom i Ivan Adam Ratkaj otputovao u Meksiko. To putovanje nije bilo jednostavno jer se taj put odgađao u tri navrata zbog raznih razloga. U svakom slučaju, kao da mu je nešto htjelo reći da ipak ne ide tamo, ali nije odustajao. I to njegovo putovanje u pokrajinu Tarahumara u Meksiku je također bilo popraćeno i nekim događanjima druge vrste, recimo astronomski. Tada je u to vrijeme padao meteor, pa su oni isto tako promatrali kao i Europljani u Europi. Na pojedinim mjestima Ivan Ratkaj morao je po 2 godine čekati mogućnost nastavka putovanja. Onda se bavio sa ostalim misionarima određenim radom, pa su izrađivali različite predmete, između ostalog i kompas, tako da djeca se i s time upoznaju na našoj radionici, moraju odabrati u nizu predmeta baš kompas kao nešto što čime se Ratkaj bavio dok je čekao svoj brod. Ivan Ratkaj je na kraju i umro u Meksiku, a na temelju nekih zapisa i dokaza su današnji znanstvenici utvrdili da je on najvjerojatnije otrovan zbog svojeg misionarskog rada. U općini Zlatar Bistrica je nekoliko projekata u tijeku za koje je na vrijeme pripremljena natječajna dokumentacija te se moglo krenuti u njihovu realizaciju. Iako je evo 8. mjesec, vrijeme godišnjih odmora, ali mi jednostavno ne možemo si priuštiti korištenje godišnjih odmora i projekti koji smo evo pripremali, koji su se pripremali unatrag evo 2 godine, možda čak i 3, konačno se došli u fazu realizacije. Jedan od vrlo značajnih projekata to je gradnja reciklažnog dvorišta. To je projekat koji su financiran bespovratnim sredstvima fonda, prihvatljivi troškovi 2 milijuna i 10 tisuća kuna. Ovo reciklažno dvorište je iznimno važno u cjelokupnom sustavu prikupljanja i odvajanja otpada iz kućanstava i privrede. Tijek radova ide prema svojem planu, krajem, odnosno do 15.12. ove godine bi trebali radovi završiti. To će biti stvarno jedan značajan doprinos u sukladnu uredbu o zbrinjavanju komunalnog otpada. U gospodarskoj zoni u Zlatar Bistrici idu dalje radovi na njenom infrastrukturnom opremanju. Ono što bi još htio istaknuti jeste da ne samo evo
ovo reciklažno dvorište koje je našlo svoj smještaj u okviru gospodarske zone. Kreću i daljnji radovi unutar same gospodarske zone, a to je daljnja vodoopskrba i tako dalje i daljnji razvoj mreže, elektromreže u cjelokupnom sustavu. A je evo, vidite ovdje do nas, znači i parcela na kojoj Hrvatska gorska služba spašavanja. Evo, očekujemo uskoro da položi kamen temeljac za gradnju svog poslovnog prostora. Vezano uz izgradnju reciklažnog dvorišta, osigurana je nabavka spremnika za razdvajanje otpada. U sklopu, dakle, cjelokupnog projekta, a ovdje je znači jedan, da tako kažem, vrlo važan dio je reciklažno dvorište. Mi smo odlukom također na natječaju Fonda zaštite okoliša osigurali spremnike, 1630 spremnika za potrebe zbrinjavanja komunalnog otpada svih domaćinstva na području naše općine. Realizacija projekta, odnosno distribucija, će se izvršiti do kraja godine. Vrlo važan projekat je i obnova Doma kulture, koji je središnje mjesto na kojem se održava raznovrsni kulturni život Zlatar Bistrice. Ono što bi ja tu još dodatno istaknuo jeste još jedan važan projekat, a to je obnova Doma kulture. Ona traje već određeno vrijeme. Ono što je važno, da smo tu dobili 50% također bespovratnih sredstava od Ministarstva kulture. Trenutno smo u završnoj fazi obnova krovišta, ali isto tako smo evo i u pripremi daljnjeg projekta za dogradnju polivalentne dvorane na Miru 741 koji je raspisalo resorno ministarstvo. Uz ove projekte koji su već u fazi izgradnje, ima još projekata koji su u fazi javne nabave, te bi uskoro i oni trebali krenuti u izgradnju ukoliko neće biti žalbi na postupak javne nabave koje bi sve mogle pomaknuti za nekoliko mjeseci. Polaganjem vijenaca kod spomenika poginulim braniteljima Domovinskog rata je odana počast onima koji su najzaslužniji za oslobađanje Hrvatske. Na današnji dan koristim ovu priliku da čestitam svim sugrađanima kao i građanima Republike Hrvatske dan pobjede domovinske zahvalnosti te dan hrvatskih branitelja. Prisjećajući se 23 godine nakon veličanstvene pobjede Hrvatske vojske i pripajanja dijelova Republike Hrvatske konačno u konačni integritet i cjelovitost Republike Hrvatske, na žrtvu svih tih dečkiju koji su za nas tada, a i tokom tih 5 ratnih godina podnijeli da bi ova naša Hrvatska bila slobodna i da bi s ponosom mogli reći da smo Hrvati. U Zaprešiću sve udruge i stranke u zajedništvu obilježavaju ovakve datume na koje treba odati počast svima koji su željeli slobodnu Hrvatsku. Grad Zaprešić je uvijek bio grad koji se mogao dičiti, znači pogotovo zadnjih 5-6 godina, da ne gledamo koji smo, čiji smo, koji smo dijelovi stranke, nego jednostavno gledamo interese grada Zaprešića i jedino tako, kao što su nam i naši vatreni u Rusiji pokazali da samo zajedništvom možemo ići naprijed, tako i ovaj grad plovi naprijed najboljim mogućim putem, a isto tako se nadam da ćemo i na val ovih pobjeda mi Hrvati konačno shvatiti da nas je jako malo i da moramo biti zajedno da bi mogli napraviti ovu državu onom čemu ona i zaslužuje, to je biti mala Švicarska. Udruga Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata se također pridružila zajedničkom polaganju vijenaca, a nakon toga je položeno cvijeće na spomenik domobranima. Evo, mi smo učinili tako, mi smo, cijela naša udruga smo bili na svetoj misiji koja je bila u 9 sati ovdje u našoj župnoj crkvi. Nakon toga smo položili svijeće, vijence i zapalili svijeće ovdje na našem spomeniku poginulim braniteljima. Naime, ovdje u Zaprešiću, to je Birča općina Zaprešića, 44 poginulih branitelja na našem spomeniku. Nakon toga smo položili kao i svake godine i ovdje na spomenik poginulim i ubijenim domobranima. Naime, moramo znati da su domobrani bili redovna hrvatska vojska i evo, mi smo i njima odali počast kao braniteljima. Udruga antifašista Zaprešića i Zaprešićkog kraja se također uključila u obilježavanje Dana pobjede i domovinske zahvalnosti. Mi već tradicionalno svake godine sudjelujemo u polaganju vijenaca povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, isto kao i povodom svih ostalih državnih praznika i blagdana. Smatramo naravno da je važno prisjetiti se i žrtve koje su svi branitelji unijeli i dali za ovu današnju slobodnu i samostalnu državu. Mislimo da je važno odati im i počast i zahvaliti se i prisjetiti se svih stvari koje su se dešavale i što su sve ljudi žrtvovali da bi mi danas imali mir i slobodu.
Ovakav stav i način djelovanja svih udruga potiče zajedništvo koje je potrebno u čitavoj Hrvatskoj. Zaprešić je svijetli primjer kako se to radi, jer u njemu pojave fašističkih simbola iz natpisa skoro da i nema. Turizam je za Zagrebačku županiju iz godine u godinu sve važnija gospodarska grana. Pokazuju to i najnoviji službeni podaci o posjećenosti. Rezultati su jako dobri prema podacima iz sustava e-vizitor. U prvih šest mjeseci 2018. godine bilježimo 48 tisuća turističkih dolazaka, što je čak za 34% više na odnosu na prvih šest mjeseci 2017. godine. Što se tiče turističkih noćenja, bilježimo također porast od 23%. Tradicionalno u Zagrebačkoj županiji najbrojniji su gosti iz Njemačke, Srbije, Bosne, Hercegovine, Italije, Austrije i Nizozemske, te također i velik broj dolazaka gostiju iz Kine i Koreje. Najposjećeniji gradovi Zagrebačke županije, pokazuju podaci, su Sveta Nedelja, Velika Gorica i dugogodišnji turistički prvak Samobor. Cjelogodišnjim ulaganjem u ponudu očekivani pozitivni rezultati konačno su došli do izražaja. Na porast broja dolazaka i noćenja u Zagrebačkoj županiji zasigurno je pridonosi blizina samog glavnog grada. Također, otvoreni su i novi smještajni kapaciteti, izdvojili bi dva nova hotela u Velikoj Gorici, te također hotel Princes u Jastrebarskom. A trebalo bi svakako spomenuti i otvorenje Designer Outlet centra u Rugvici, koji također pridonosi rastu i shopping turizmu u Zagrebačkoj županiji. No, to nije sve što ova županija nudi svojim posjetiteljima. Zagrebačka županija je cjelogodišnja destinacija koja privlači turiste kroz svoje brojne manifestacije, vinske ceste, ceste sira, također imamo velik broj biciklističkih ruta. Sve to pridonosi tome da su turisti zainteresirani za županiju tokom cijele godine, a ne samo u ovoj sezoni. Izdvojili bi mnogobrojne jezera u blizini Zagreba, to je u Svetoj Nedelji, Kamp Zagreb. Također tri vinske ceste, Samoborska, Pleševička, Zelinska vinska cesta. Svakako na putu prema moru uvijek kažemo lijepo je izaći u Jastrebarskom, posjetiti što se tamo sve nudi. Adut koji ova županija maksimalno nastoji iskoristiti je položaj oko glavnog grada. Naša lokacija svakako pridonosi većem broju dolazaka i noćenja, jer dakle sa svih strana turisti moraju proći kroz Zagrebačku županiju, što nama svakako plus. Svakodnevni upiti turista stranaca koji dolaze u ured turističke zajednice u Zagrebu odnose se uglavnom na lokacije i doživljaje koje vrijedi posjetiti i iskusiti. U zadnje vrijeme je velik porast, znači pitaju nas više manje baš o tome eko, zelenom turistu, o cikloturizmu. Cikloturizam je uzeo velikog maha u zadnjih par godina, najviše uzimaju biciklističke karte. Zanima ih eko ponuda, gastro ponuda, tradicionalna autohtona hrana, tako da tu bi izdvojili i naše ugostiteljske objekte iz projekta Okusi zagrebačkog kraja, kojih sada ima 12. Izdvojili bi i gastro manifestaciju koja se tradicionalno održava zadnji vikend u kolovozu. Ove godine je 38. po redu, a to su kaj svijeli naši stari u Vrbovcu. Tako da i ovim putem pozivamo posjetitelje da dođu i uživaju, jer sigurna sam da spremaju puno i novih stvari koje je vrijedno vidjeti i posjetiti, a i probati. Zagrebačka županija i u turizmu velikim koracima grabi naprijed. Budući da svoje potencijale još uvijek nije u potpunosti iskoristila, godine pred nama bit će izazovne, te za Zagrebačku županiju, ne sumnjamo, uspješne. Zagrebačka županija uputila je gradovima i općinama na svom području javni poziv za prijavu programa projekata za financiranje izrade nove katastarske izmjere katastarskih općina na području Zagrebačke županije. Za tu namjenu Zagrebačka županija je osigurala 1 000 000 kuna, a javni poziv je otvoren do iskorištenja sredstava, a najkasnije do 30. studenog ove godine. Pravo na podnošenje prijava imaju jedinice lokalne samouprave s područja Zagrebačke županije, koje u svojim razvojnim programima, planovima i proračun za 2018. godinu imaju planirana sredstva za financiranje kandidiranih projekata, pod uvjetom da taj isti projekt ne sufinancira drugi upravni odjel Zagrebačke županije.